U nastavku pogledajte dio razgovora sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem o ekonomiji. Cijeli razgovor o isključivo ekonomskim pitanjima bit će emitiran u nedjelju u našem biznis magazinu Kapital. S Izetbegovićem je razgovarao kolega Nihat Sadiković. Recite mi kako vi vidite ekonomsko stanje u zemlji, gdje su najveći problemi i kako promijeniti ovo stanje? Stanje je nešto možda bolje nego što je stanje u samoj politici. Ekonomija je nešto zdravija, jer imali smo prošle godine 2% povećanje bruto društvenog proizvoda, inflacije skoro da nema nikako, izvoz je nešto povećan, nažalost došlo je do pada rejtinga kreditnog statusa Bosne i Hercegovine, ove godine dospijeva MMF-u kredit na naplatu, smanjuje se ulazak ovih sredstava koje šalju građani kao pomoć svojim rođacima u Bosni i Hercegovini. Nešto treba raditi. Stanje nije dobro. Gubimo radna mjesta. Tako da ozbiljni političari se time trebaju ozbiljno pozabaviti i ozbiljne mjere poduzimati. Da li imate neku pripremljenu strategiju razvoja? Ili pak mislite putem neke ekonomske diplomatije utjecati na poboljšanje ekonomskog stanja u zemlji? Mislim, stranka demokratske akcije je napravila jednu strategiju obnove ekonomije koja je do sada najbolji dokument sigurno te vrste. Ja ću svakako raditi ono što je u mom domenu kao člana predsjedništva, a to je, kao što rekao ste, ekonomska diplomatija. Da li imate u planu predložiti predstavnicima entiteta ili privrednika iz oba entiteta neko zajednički neki nastup na ino tržištu? Pa već ja sam. Prošle godine smo imali taj biznis forum u Sarajevu kad smo napravili jedan konzorcij građevinskih firmi. I već smo krenuli u pokušaj da dobijemo posao u Iraku, u Libiji, a mislim da će taj konzorcij uskoro imati dio posla na izgradnji koridora 5C u Hercegovini. Dakle, kanim 10. marta, kada preuzmem mjesto predsjedavajućeg, obaviti niz posjeta upravo u tom dijelu svijeta, gdje se zemlje poslije ratnog haosa obnavljaju i gdje im je potrebno prije svega mnogo onoga što može ponuditi naša građevinska operativa, ali i drugog što mogu mješovite firme iz Bosne i Hercegovine dati tom dijelu svijeta. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam.